kako već? Imamo i glazbenu pokret. Evo, čim se to gore. Znaš da to pušta. Kad se ti, a ja vas mi ravnatelja, služenje zbog toga, objede na njegov račun, pa onda smo bili ispred Francuskog paviljona. Da. Sram je bilo, on je takva divna osoba. Znam ko sam mislim Marta, ali napisao priopćenje. Ne znam ti ga Marta poslala. Da se ja konverzira uopće, ja sam došao u Bog. Rušitelj. Ali uopće nisam došao. Rade.